zaustavilo se 44. ili negdje druge, nego da je ono još prisutno među nama, pa je potrebno zaista moliti za duhovnu snagu da niko od nas ne povjeruje zlu, ne postane suradnikom zla, nego da uvijek i jedino vjerujemo na dobru, Bogu, ljubavi, praštanju, milosrđu. To su te vrijednosti za koje Isus Hrist položio život. I položivši za nas život, ljubavlju svoju, pobjedio smrt, pobjedio zlo, da bi mi s njima bili pobjednici. Ugrožena. On, Birger, kao zakoniti voćinski župnik,
crkvene matice i druge vrijedne predmete iz Lošina u Slatinu. I vi stari vjeruje da pamtite da je ovdje još i nakon Drugog svjetskog rata dugo bio kip Počinske Gospe, Rudske Gospe ovdje u Slatini. Svećenička savjesnost, a i njemačko podrijetlo priskrbit ćemo teške nevolje. Ratna zbivanja, već smo spomenuli, uzrokovala su povremene upade partizana u Slatinu, koji su u jednoj takvoj prilici 4. travnja 1944. ubili 167 ljudi, opljačkali obitelji čiji su članovi bili u hrvatskim vojnim formacijama. Nekoliko dana nakon toga, 7. travnja iste godine, njemačka je vojska potjerala partizane iz Slatine, a ustaška vojska ubila 10 osoba. U jesen 1944. partizani su ponovno ušli u Slatinu, uhitili 120 uglednih građana, među kojima je bio i župnik Jurije Birger. Odveli su ih u slatinski Drenovac gdje je bio organiziran logor. Vojni sud 6. korpusa vojne oblasti Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije, vijeće kod komande slatinskog područja, pod predsjedanjem Ljubomira Šavića donijelo je 8. prosinca na Sokolinu, dakle bezgrešnog začeća, 1944. presudu, da je župnik Jurije Birger kriv što je prvo prisilno prekrštavao pravoslavce na katoličku vjeru, što je njemačkim agentima davao podatke o partizanima i što je opljačkao narodnu imovinu kad je iz Očinske crkve prenio vrijedne stvari i kipove i matične knjige rođenih i krštenih, kad ih je prenio u Slatinu. Protumačeno je da je to prenio na uneprijateljsko uporište. Te ovako kaže presuda, citiram: radi ovih dijela osuđen je na kaznu smrti strijeljanjem, trajnim gubitkom građanske časti i konfiskacijom imovine. Župnik i dekan Jurije Birger strijeljan je 2 dana nakon toga na bezbrižno začeće osuđen. 10. prosinca, dakle na današnji dan prije 70 godina, je bio strijeljan u Slatinskom Drenovcu, pretpostavljeno, a nije poznato gdje mu je tijelo pokopano. Tako je po izraživanju Dragutina Pelikana pridružio se onima 396 osoba koje su ubijene na krvavi slatinski Uskrs od 4. do 7. travnja 1944. Pridružio se potom 286 osoba iz slatinskog kraja koje su tijekom rata bez suđenja ubijene na različite načine. Pridružio se tom 275 drugih osoba koje su poginule iz slatinskog kraja na različitim bojištima, a potom 373 osobe ubijene na križnom putu u koloni smrti. Ukupno poginulih ili nestalih iz Slatine i slatinskog kraja 1330 osoba. I sami vjerujem da uviđate kako je prevelik broj žrtava za ovako mali grad i okolicu. Sami vjerujem uviđate da je odveć mržnje bilo koja se pretvorila u ubijanje. Svih slatinskih žrtava na čelu sa župnikom i dekanom Jurijem Birgerom, ali svih slatinskih žrtava, uključujući i druge narodnosti, pa i Srbe, iskreno danas žalimo i duboko ih vjernički poštujemo. Osuda i ubojstvo župnika i dekana Birgera, kao i mnogih drugih ljudi u doba rata, zlodjelo je osvete onih koji su zastupali pravdu sa svojih ideoloških polazišta. Vjerujem da i sami uviđate da ne treba puno pripovijedati koliko je osuda tanka. Naime, sama činjenica da je Birger kao svećenik osuđen zato što je po crkvenim propisima, kao zakoniti voćinski župnik, spašavao predmete iz tamošnje crkve
i župnog ureda. A to njegovo zakonito vršenje svoje obveze nazvano je pljačkom narodne imovine. To dovoljno govori kakav ga je sustav sudio i o kakvoj je pravdi riječ. Blaženi Alojzije Stepinac spomenuo je župnika Birgera na svom montiranom procesu i koji je i sam po istim ideološkim mjerilima bio osuđen. Uvjereni smo duboko da pravednici ne umiru. Vjerujemo da oni žive u pobjedi sina očeva na zlom i smrću izvojevano na križu. Njemu stoga, sinu Božjemu, koji je za nas položio život, pobjedio smrt, povjeravamo sve nedužne žrtve slatinskog kraja na čelu sa župnikom i dekanom Jurijem Birgerom. Povjeravamo mu i sve domovinske žrtve za koje ćemo, kako sam spomenuo, posebno moliti u Voćinu iduće subote na 23. obljetnicu ubojstva 47 nedužnih voćinskih osoba i razaranja voćinske crkve i svetišta. Je li to sve što večeras znamo i možemo reći? Bilo bi sve da nismo navijestili Božju riječ. Ovo o čem smo govorili, tužne su neke naše ljudske činjenice i podaci. Činjenice zla i mraka. Ispustili smo svoje oči prema zemlji. Vjerujem da ste čuli proroka koji u prvom čitanju svojima kaže dignite visoko oči i gledajte. Ne spusti oči u zemlju ili na zemlju pa gledajte. Digni oči visoko pa gledajte. Jesu li nam oči ostale na zemlji? U mraku, u mržnji, u osveti, u tko zna kojoj drugoj ljudskoj nemoći. Oči gore. Koje su to oči? Ove vide do nekud, ali oči srca, koje trebaju biti čiste, one vide do neba. Ne samo do Mađarske, nego do neba. Dakle, upozorava prorok da Bog ima upravo takav čist, bistar, dalekovidan pogled. Pa Bog ne vidi i ne gleda samo ono zlo koje čovjek radi, zločine koje on počinio, nego Bog gleda očima najdalekovidnijima. To su oči ljubavi, koja je uvijek iznad zla, iznad mržnje, iznad pokvarenosti, iznad smrti. I kad pogledamo očima praštanja, milosrđa i ljubavi našega župnika i dekana Birgera, onda je to najljepši pogled i mi liječimo svoj odnos prema njemu koji su pokvarili zločinci koji su mu život oduzeli. Jer oni koji su Birgera sudili i ubili gledali su ga mračnim pogledom koji je ponižavajući pogled mraka iz kojega se drugoga ubija, iz kojega se drugoga odriče. Za takav pogled trebamo se kajati i moliti da nam zaista pogled bude čist, da vidimo nebeskim očima. Sa distance od 70 godina od tog događaja, vjerujem da je dovoljno Božje snage ulazilo u nas i da još uvijek otvaramo prostore srca Božjoj blizini koja nas liječi baš za takvo gledanje života i prošlosti. Jer ukoliko bismo se okupljali spominjati se prošlosti mračne i krvave i ostali samo prikovani u tom pogledu za zločine i zločince koji su učinjeni, mi bismo i sami postali zarobljenici toga zla. Mi se danas nismo za to okupili. Okupili smo se spomenuti da je zlo se dogodilo. Ali smo još više okupili se spomenuti da je pobjedilo ono Božje i da je ljubav Božja koja je u Isu Hristu progovorila na križu
jedina zapravo moć i snaga koja onima koji su bili poniženi ljudskom zločom i sebičnošću daje dostojanstvo.